Dobar dan svima. Dobar dan svima. Posebna mi je čast najaviti učitelja Šifua Žarka Andrićevića koji će danas održati predavanje o čam budizmu. Evo samo toliko, uživajmo. Hvala Eli na uvodu, na predstavljanju i dobar dan svima. Tema ovog predavanja je Chan budizam. Pa bih ja onda prije nego što nešto kažem o Chanu, rekao nešto o budizmu. Za dosta vas koji sjedite ovdje znam da o budizmu već dosta znate, ali pretpostavljam da ima onih koji ne poznaju možda budizam dovoljno, kojima je ovo možda prvi put da se susreću sa budizmom, pa ću stoga reći nekoliko onako općenitih riječi o tome što budizam jest. Prije svega ono što mi nazivamo budizmom danas jest pojam ili fenomen, možda bolje rečeno, koji je ogroman. Ogroman je u vremenu i ogroman je u prostoru. Dakle, u vremenu govorimo više od 2500 godina, a u prostoru budizam je danas prisutan praktično u cijelom svijetu. Naravno, izvorno to je učenje koje je nastalo u Indiji, da bi se zatim negdje u prvom stoljeću naše ere proširilo dalje na Daleki Istok, u Kinu, iz Kine u Koreju, u Japan, Vijetnam i ostale daleko istočne zemlje. Negdje u 8. stoljeću, dakle dosta kasnije, budizam iz Indije počeo prelaziti na Tibet. I evo, prije možda 2 stoljeća budizam je počeo dospijevati i do nas na zapadu. Danas bi mogli čak reći da je budizam jedno od najbrže rastućih učenja danas na zapadu. No, kada govorimo tako općenito o budizmu, onda je zapravo teško shvatiti možda ili razumjeti što to budizam doista jest. Ja sam ga opisivao sada kroz vrijeme i kroz prostor kao jedan fenomen. Međutim, budizam je u stvari izuzetno složen fenomen i prikazuje se u svojim bezbrojnim oblicima. Najčešće kada govorimo o budizmu, govorimo o pojedinim budističkim tradicijama. Pa tako govorimo o kineskoj tradiciji, o tibetskoj tradiciji, o Theravada ili južnoj tradiciji budizma. I u svom tom mnoštvu oblika, dakle oblika koji se međusobno često razlikuju u velikoj mjeri, nije baš jednostavno i lako shvatiti što je to budizam, koja je njegova srž, koja je njegova bit. A pogotovo nije lako vidjeti na koji način to učenje, toliko staro i toliko drevno, može biti relevantno za nas danas i ovdje. Evo za početak, ja bih istakao nekoliko značajki ili nekoliko karakteristika obilježja budinog nauka. Zato što ipak kada govorimo o budizmu, onda treba znati da je u središtu tog fenomena samo budino nauka, budino učenje ili budin nauka. Pa kad govorimo o budinom nauku, onda bi mogli istaknuti nekoliko njegovih obilježja. Ono što se meni čini naročito važnim istaknuti za početak jest
univerzalnost Budinog učenja ili nauka. Što podrazumijevam pod tim univerzalnost? Dakle, pod univerzalnošću zapravo podrazumijevamo činjenicu da budizam, iako je nastao u Indiji, iako je nastao prije toliko puno vremena, to je unatoč tome učenje koje ima svoju važnost danas, kao što je imalo i nekada. I važnost, dakle relevantnost tog učenja se ne odnosi, dakle, niti na vrijeme, niti na prostor, bez obzira što je učenje nastalo na Dalekom istoku, ono se danas itekako primjenjuje na zapadu. I upravo poradi te svoje univerzalnosti, budizam i jest svjetska religija. Dakle, jedna od svjetskih religija. Koliko je to učenje, dakle, pored svoje univerzalnosti, koliko je ono doista relevantno za nas, čini mi se da najbolje govori činjenica da se ono bavi prije svega ljudskim iskustvom. Dakle, u samom temelju Budinog nauka jest ljudsko iskustvo ili, još pobliže rečeno, iskustvo ljudske patnje ili ljudskog nezadovoljstva. I ne treba naročito duboko promišljati tu činjenicu da bi shvatili kako je to nešto što svi zapravo dijelimo, bez obzira da li dolazimo sa juga, istoka, sjevera ili zapada, svi dijelimo to iskustvo te nekakve egzistencijalne nesigurnosti, unutarnjeg nemira, neizvjesnosti, nezadovoljstva, jada koji nas često u životu pogađaju. Svi dijelimo to iskustvo. A budizam se bavi upravo s tim. Bavi se zapravo sa prirodom tog iskustva. I sam Buda, kada je govorio o svom učenju, kada je definirao svoje učenje, onda ga je definirao na način da je rekao, ja podučavam samo dvije stvari. Jedna stvar je patnja, to jest način na koji patnja u našem iskustvu izniče, a druga stvar koju podučavam jest put i način na koji patnja prestaje. Put dokidanja patnje. To je možda i najkraća, najsažetija definicija Budinog nauka uopće. Evo, to je, meni se čini, i razlog zašto se budizam već zarana proširio iz matične zemlje u kojoj je nastao, iz Indije. A to je razlog zašto se budizam i danas širi i zašto nailazi na jako veliko zanimanje ljudi, pa evo i kod nas na zapadu. Treća stvar koju bih istaknuo kao naročitu značajku, osobinu ili karakteristiku budizma jest činjenica da budizam krasi nešto što inače nije tako svojstveno religijama, a to je duh slobodnog istraživanja, ili možda drugačije rečeno, nedogmatičnost. Dakle, budizam kao učenje ne počiva na određenim postulatima, na određenim dogmama koje naprosto treba slijepo prihvaćati i slijediti i koje naprosto nisu provjerljive, koje, dakle, trebamo prihvatiti
isključivo kroz vjeru. Budizam je učenje koje potpuno suprotno tome nas potiče na istraživanje, potiče nas na ispitivanje, potiče nas na duboko promišljanje u nastojanju da razumijemo sebe i u nastojanju da razumijemo svijet. I sam Buda je, govoreći o vlastitom učenju, jednom prilikom rekao da ono što on govori ne treba uzimati zdravo za gotovo. Tome ne treba vjerovati samo zato što je on to rekao. Već sve ono što on kaže treba provjeravati i testirati jednako onako kao što se novac nekada provjeravao. Griženjem i struganjem. To smo naravno svi davno zaboravili. Niko od nas vjerojatno to niti ne zna u praksi, jel? Ali tako se novac nekada provjeravao. Drugim riječima, kada čujemo neko učenje, onda ne treba olako pristajati uz njega. Ne treba ga olako usvajati, već ga treba duboko, duboko promisliti. I evo, to su, recimo, neke od značajki, neke od karakteristika Budinog nauka koje meni se čini da, evo, možda mogu potaknuti interes u vama kao što su ga nekada potaknuli u meni. Četvrta stvar koju bih htio spomenuti, a već sam je na neki način spomenuo, jest ta silna raznolikost oblika u kojima se budizam iskazuje. Dakle, taj veliki broj škola, ja sam malo čas spomenuo tradicije, tibetsku, kinesku, ne znam, japansku, južnu tradiciju i tako dalje. No, međutim, unutar svake od tih tradicija krije se jako veliki broj zasebnih budističkih škola. I ono što s jedne strane doista fascinira je da te škole zapravo funkcioniraju, da tako kažem, na jedan vrlo skladan, dakle međusobno funkcioniraju na jedan vrlo skladan način. Pritom, naravno, nitko nema monopol na istinu. I kaže se da svaka škola zapravo u sebi nalazi, to jest posjeduje, ili bolje rečeno sadrži, put i mogućnost da se dosegne onaj krajnji cilj ili ono krajnje postignuće koje leži na kraju toga puta. Pa ako je to tako, možemo se upitati, dobro, zašto onda toliki broj škola? Odgovor na to pitanje je zapravo, meni se čini čak jednostavan, a on leži u činjenici da dharma, dakle Budin nauk, nije skup nekakvih krutih i nepromjenjivih načela. I prakticirati Budin nauk znači prilagoditi ga uvjetima, prilagoditi ga kulturi, prilagoditi ga pojedinim potrebama ljudi, prilagoditi ga ljudskim sposobnostima. I sve to zajedno je naravno proizvelo različite pristupe. I ti različiti pristupi su se vremenom oformili u zasebne ili različite škole. Sam Buda, se vratimo, da se na čas odmaknemo od tog mnoštva škola, tradicija i ostalog, i da se vratimo samom Budi, on sam je svoje učenike podučavao na različite načine, u zavisnosti od njihovih kapaciteta, u zavisnosti od njihovih konkretnih situacija životnih u kojima su se nalazili. I čitajući na koncu
njegove govore možemo vidjeti da da su ta učenja koje u tim pojedinim situacijama, tim pojedinim svojim učenicima davao, da su se ta učenja razlikovala. I upravo ta njegova silna sposobnost da podučava na tako suptilan, tako fin, tako profinjen, istančan, ne znam koju bih još riječ upotrijebio, način, dajući svakome onome, svakom čovjeku upravo ono što taj čovjek u tom trenutku treba, budu čini Budhom. Najvećeg od učitelja, kako se to u budizmu smatra. Inače, takav pristup u podučavanju proizilazi iz činjenice da se dharma ili učenje shvaća kao lijek. A naravno, obzirom da imamo veliki broj bolesti, onda ni lijek ne može biti uvijek isti za sve bolesti. Nego on se razlikuje se u tome kako ćemo ga dozirati, u kojoj mjeri ćemo ga dati, kada ćemo ga dati i tako dalje. Evo, to je negdje, recimo, ta neka pozadina koja nam objašnjava zašto je posve prirodno nakon Budhe, zašto je došlo do nastanka svih tih pojedinih tradicija i unutar njih opet do nastanka velikog broja škola, a koje međutim međusobno nisu suprotstavljene, koje međusobno nisu ni u kakvom konfliktu. Od kojih sve zapravo ukazuju na ono isto. Na ono isto što budizam zapravo čini budizmom i što budin nauk čini budinim naukom, a to je oslobođenje. Jer sve te škole, svi ti putevi, sve te razne tradicije imaju jedan te isti cilj, a to je oslobođenje. Oslobođenje, pitate se od čega? Kada počnemo govoriti o slobodi, onda naravno postoje vrlo razna shvaćanja o tome što sloboda jest. Kada u budizmu govorimo o slobodi, također možemo je shvaćati na različite načine. Ali u onom konačnom smislu, to je sloboda od bilo kojeg oblika uvjetovanosti. To je sloboda od neznanja. To je sloboda od bivanja žrtvom. A mi obično jesmo žrtve vlastitog neznanja. Pa bih sada napustio na trenutak ovu priču o budizmu općenito, a rekao bih vam nešto o čan budizmu. Jer rekli smo na početku da je tema predavanja zapravo čan budizam. No, kako smo se prvo bavili ovom drugom riječju, ja, budizam, sad ćemo se pozabaviti malo ovom prvom čanu. Čan je jedna od tih mnogih škola koje unutar budizma postoje. I čan je zapravo jedna od, možemo slobodno reći, najutjecajnijih ili najprisutnijih budističkih škola na Dalekom istoku. Mislim na Kinu, Japan, Koreju, Vijetnam. Čan je zapravo isto što i Zen u Japanu, ili isto što i Son u Koreji, ili isto što i Tien u Vijetnamu. Radi se o istoj školi. Zen nije ništa drugo doli japanski prijevod riječi Chan, isto kao što je to Son ili kao što je to Tien. Inače, sama riječ Chan dolazi nam vuče svoje porijeklo iz Indije, od riječi Dhyana, što zapravo znači meditacija, ili meditacijska praksa, ili meditacijsko zadubljenje. Dakle, samo to značenje riječi nam govori da Dhyan kao škola stavlja najveći naglasak baš na meditacijsku praksu.
i samoj definiciji čana kao škole se kaže da je to učenje koje se prenosi mimo svetih tekstova. Učenje koje se ne oslanja na riječi i slova. Kaže se da je to izravno gledanje u um, ne bili prepoznali vlastitu prirodu i postigli budastvo. E, upravo to neoslanjanje na tradicionalne načine prenošenja učenja s jedne strane i izravno gledanje u um s druge strane jesu glavna obilježja čan škole ili čan tradicije. No, međutim, čan ima i drugo značenje. Dakle, osim toga što označava meditaciju, pa bi tako mogli reći da je čan škola, meditacijska škola, čan ima i ono značenje konačnog postignuća u praksi meditacije. I kada se pita što je to čan, a to u literaturi, ako čitate knjige o čanu ili o zen budizmu, onda ćete se često sresti sa tim pitanjem, jer mnogi ga ljudi postavljaju. Međutim, pritom naravno ne misle koja je to škola čan ili otkuda čan dolazi, nego misle na ono krajnje postignuće. Što je to čan? Ili drugim riječima, što je um koji se nalazi u stanju čana? Možda bi mogli to i tako reći. Ili koja je zapravo priroda našeg vlastitog uma? Što nas, naš um doista jeste? Dakle, čan u tom smislu označava ono krajnje iskustvo kojem se kroz praksu teži. Inače, kada govorimo o praksi, kada govorimo o putu čana, kada govorimo o tome kako se čan upražnjava ili koji stupnjevi postoje u praksi čana, koji su to koraci koje trebamo poduzeti da bi prakticirali čan, onda možemo govoriti o nekoliko tih stupnjeva. Ili taj put možemo opisati na sljedeći način. Možemo reći da je za praksu čana potrebna vjera. Ja sam malo čas govorio o duhu slobodnog istraživanja i o tome kako se budizam ne temelji na dogmama u koje treba slijepo vjerovati, a sad vam kažem da je za praksu čana potrebna vjera. Da li je to u kontradikciji ili nije u kontradikciji? Ja bih rekao da nije u kontradikciji iz naravno prostog razloga što vjera u čanu i vjera u budizmu ne znači isto kao što znači u nekim monoteističkim religijama. Dakle, kada govorimo o vjeri u čanu, onda se ona temelji na nekoliko stvari. Ona se temelji naravno na vjeri u učenje, dakle na vjeri u to da to učenje doista vodi onomu kamo kaže da vodi. Ona se temelji na vjeri u metodu, dakle u metode koje to učenje koristi, kojima se služi, i ona se temelji na vjeri u nas same. Ona se temelji u vjeri u našu sposobnost da koračamo putem. U našu sposobnost da proizvedemo taj unutarnji preobražaj kojem čan praksa i čan put vodi. Inače, kada se god govori o vjeri u budizmu, onda je zanimljivo zapravo to da jedan, kako bih to rekao, jedan faktor te vjere u budizmu čini zakon uzroka i posljedice. Dakle, vjera u budizmu se temelji na zakonu uzročnosti, što je zapravo znanstvena metoda, mogli bi reći, jel? A vjera se u budizmu temelji na toj metodi.
I zapravo taj zakon uzročnosti u budizmu čini, možemo slobodno reći, jedno od onih središnjih, temeljnih učenja. Što nam taj zakon kaže? On nam naprosto kaže da ono što mi jesmo danas je rezultat svega onoga što smo bili nekad. A u zavisnosti o tome što radimo danas, tako će naš život izgledati u budućnosti. Vrlo jednostavno. Dakle, ako želimo znati svoju prošlost, onda je dovoljno duboko se zagledati u sadašnjost. Ako želimo znati svoju budućnost, a ja sam siguran da mnogi ljudi to žele, sudeći barem po onim televizijskim programima koji se vrte u sitne sate, onda je dovoljno zagledati se u, ili znati barem, što činimo sad. Kako živimo svoj život sad, u sadašnjosti. Osim toga, ako želimo proizvesti promjenu u svom životu, ako želimo stupiti na tu stazu unutarnjeg preobražaja, silno je važno znati odnos između uzroka i posljedice. Silno je važno znati što uzrokuje što. No, međutim, stvar ipak nije toliko jednostavna. Znati doista, razumjeti prije svega vlastito djelovanje, razumjeti posljedice vlastitog djelovanja iziskuje od nas puno dublji uvid u naš um. A taj dublji uvid se naravno stiče kroz praksu meditacije. No, da se vratim evo na ovom prvom smog faktoru, a to je vjera. Potrebno je dakle imati takvu jednu vjeru, vjeru u učenje, vjeru u sebe, vjeru u metodu. Vjeru, međutim, koja se temelji na stvarnom iskustvu kojeg kroz praksu polagano stičemo. Drugi korak na tom putu bi bio razumijevanje. Dakle, nije dovoljna samo vjera, čak i ako ju shvaćamo i razumijemo na način na koji sam to malo čas opisao. Potrebno je razumijevanje, potrebno je duboko promišljanje vlastitog života, duboko promišljanje života drugih ljudi ili života uopće. Potrebno je razumjeti zakonitosti koje u našem životu i u životu općenito postoje i vladaju. I takva vjera i takvo razumijevanje jesu nešto što onaj treći korak na tom putu, a to je praksa, jesu ono što tu praksu čini naročito efikasnom ili učinkovitom. Ovo je jako zanimljivo, zato što neki ljudi misle da je dovoljno sjesti u meditaciju i naprosto imati metodu i marljivo na toj metodi raditi. Neki drugi pak misle da meditacija možda i nije toliko važna, da je svakako jednostavnije, a možda važnije, dobro poznavati učenje. Dakle, da je razumijevanje puno važnije od same prakse. Međutim, vjera, razumijevanje i praksa su naprosto tri koraka koje su nedjeljivi jedno od drugih. I jedino kada su ta tri načela, da ih tako nazovem, združena, onda ona mogu proizvesti onaj četvrti korak, a to je ostvarenje. Dakle, još jedan put ću ponoviti, vjera, razumijevanje, praksa i ostvarenje. To su četiri koraka na putu džana.
No, idemo se ovdje okrenuti ili osvrnuti zapravo na samu praksu, jer ja sam siguran da vas to možda najviše zanima. O budizmu, o dharmi, o učenju možete čitati u knjigama. No, međutim, praksa se temelji na osobnom iskustvu. Praksa se temelji na onome što se ne da uvijek izraziti, opisati i stoga to možda više nas na neki način zanima. Kada govorimo o praksi u čanu, onda to prije svega se odnosi na praksu meditacije. A praksa meditacije, najjednostavnije rečeno, jest praksa njegovanja uma. Da, u budizmu meditacija, pa i u čanu, naravno, se smatra njegovanjem uma. Smatra se da naš um treba njegu. Isto onako kao što naše tijelo treba njegu. To nam je naravno razumljivo u izvjesnoj mjeri. No, međutim, kada govorimo o umu, onda smo skloni uzeti ga zdravo za gotovo. Takvi smo kakvi jesmo, naš um je takav kakav jest. I eto, to smo mi, jednom riječi. Njegovanje uma možda, ako i razmišljamo o tome, vidimo više kao nekakav oblik samousavršavanja, usvajanja novih znanja, stjecanje informacija, dakle, gomilanje informacija. No, međutim, njegovanje uma nije to. Njegovanje uma jest praksa putem koje mi zapravo nastojimo svoj um prvo opustiti temeljito. Kada smo ga opustili, ili u tom procesu opuštanja, um postaje sve mirniji i mirniji. Prije smo ovdje čuli Om Shanti, Shanti. Taj Om Shanti, ili taj Shanti, ili Shamata na sanskritu, označava praksu smirivanja uma, utišavanja uma. Praksu uspostavljanja tišine. I ta tišina, ta opuštenost, ta mirnoća koja se kroz praksu meditacije razvija ili uspostavlja, bolje rečeno, nam omogućuje da naš um dospije u jedno vrlo bistro, jasno, kristalno jasno stanje u kojem mi zapravo po prvi puta počinjemo otkrivati ovaj svijet u kojem se nalazimo. Počinjemo otkrivati sebe, počinjemo otkrivati druge, počinjemo otkrivati život, počinjemo otkrivati sve one male stvari koje su nam izmicale poradi usmjerenosti na ciljeve koje su uvijek negdje u vremenu i prostoru odmaknuti od nas. Da bismo uspjeli opustiti, umiriti i razbistriti svoj um, mi zapravo nužno moramo dospjeti u ovaj sadašnji trenutak. Moramo na neki način privesti ovaj um, svoj um, uznemireni, raspršeni ovom sadašnjem trenutku. I tek u stvarnosti ovog sadašnjeg trenutka mi zapravo možemo vidjeti ono što nam inače neprestano i cijelo vrijeme izmiče. A izmiče nam iz prostog razloga što je naš um preubrzan, preraspršen, preobuzet opsjednut sa ovim i sa onim.
Dakle, to naše uobičajeno stanje uma nam ne dozvoljava da se susretnemo sa samim sobom. Da se susretnemo sa životom kakav doista jeste. Sa stvarnošću kakva doista jeste. I taj susret sa sobom je zapravo silno zanimljiv, jer kao što sam malo čas rekao, to je ponovno otkrivanje sebe. Mi mislimo da znamo svoje tijelo, mi mislimo da znamo svoje osjećaje, mi mislimo da znamo svoje misli, mi mislimo da znamo svoj um, svoju svijest. No međutim, ne znamo i doista. One su nam toliko blizu da ih zapravo ne vidimo. Praksa meditacije je praksa okrenutosti unutra, ili kako se to u čanu kaže, okretanje svjetla unutra. Svjetlo treba okrenuti unutra i doći u kontakt sa sobom, doći u kontakt sa svim ovim aspektima vlastitog bića koje sam sada naveo. Ne bi li zapravo vidjeli jasno i prepoznali kako mi iz jednog trenutka u drugi stvaramo pamet. Tek kad vidimo jasno kako iz jednog trenutka u drugi stvaramo pamet, ne samo sebi, nego i drugima, tek tad možemo prestati tu patnju stvarati. A prestanak patnje, prestanak stvaranja patnje, jest zapravo sloboda i oslobođenje. Mislim da smo došli do kraja, zato što primjećujem neko komešanje na ulazu, jednako onome kako je naše bilo na početku. Zato, evo, ako ima neko pitanje još, pa da možda završimo sa tim. Hvala vam što ste pažljivo slušali. Toliko, tako.